Blagoslovljena voda je izuzetan dar koji nam je Bog dao. To je dar koji je vrlo često podcijenjen u svakodnevnom životu. Oni misle da je to samo simbol, ritualna gesta. Sveta voda je puno više od toga, moćno oruđe milosti, čisto pročišćavanje i zaštita. Kako koristiti svetu vodu u svakodnevnom životu? Koje nevjerojatne dobiti možemo imati od toga? Ali također, što ne treba činiti sa svetom vodom? Voda je u cijelom svetom pismu simbol pročišćenja i novog života. U knjigi Izlaska vidimo kako je Bog koristio vodu za izbavljenje svog naroda. Razdvajanje vode Crvenog mora. Siguran prijelaz. U Novom Zavetu Isusovo okrštenje u rijeci Jordan od strane Ivana Krstitelja. Snažan je primjer kako se voda koristi za označavanje novog početka. Posveta sveta voda simbol je Božje milosti koja nas čisti od grijeha, duhovno obnavlja. Blagoslivljaju svećenik tijekom posebnog obreda. Koristi se za različite vjerske prakse od blagoslova domova do škropljenja vjernika u ulasku crkvu. Sveta voda koju je blagoslovio svećenik nosi blagoslovi crkve, kroz vjeru dovodi nas bliže Bogu. Svako jutro prije početka dana odvojite trenutak da se blagoslovite svetom vodom. Močite prste u blagoslovljenu vodu i napravite znak križa, govoreći u ime Oca, Sina i Duha Svetog. Amen. Ova jednostavna praksa može vam pomoći da započnete dan s pročišćenim umom i srcem spremnim za primanje Božje milosti. Sveta voda može se koristiti za blagoslov vaše kuće. Uzmi malo svete vode po škropje po svakoj sobi, recitirajući blagoslovnu molitvu. Gospodine, blagoslovi u kuću, sve ko ovdje žive. Nek tvoj mir vlada svakom kutku. Nek nas sva zaštita štiti od svakoga zla. Većin vjere može donijeti okruženje mira i duhovne zaštite u vašem domu. Kad se molite, možete koristiti svetu vodu da vam pomogne da se koncentrirate. Duhovno pročistite prije početka molitve. Kasite ruke svetom vodom i napravite znak križa. Ovo može biti osobito korisno kad se osjećate preplavljenim negativnim mislima ili smetnjama. Sveta voda vam može pomoći da usredotočite svoj um i srce na Boga. Sveta voda je moćno oruđe zaštite od zlih utjecaja. Ako osjećate mračnu prisutnost ili prolazite kroz trenutak posebnog iskušenja, poškropite svetom vodom oko sebe i recitirajte molitvu izbavljenja. Oče naš ili Psalam 91. To vam može pomoći da se osjećate snažni i duhovno zaštićeniji. Sveti Filip Neri koristuje svetu vodu za blagoslov vjernika i promicanje duhovnog isceljenja. Hrabrije svakoga neka uvijek nosi sa sobom malu količinu svete vode. Koristuje često da se blagoslovi, posebno u vremenima duhovnih iskušenja. Sveta voda pomaže da se duhovno pročistimo. Kad koristimo svetu vodu, sjetimo se svog krštenju, milosti koja nas čisti od grijeha. To je gesta s pozivanu obvezu da živimo svetim životom i da uvijek tražimo Božji oprost i milost. Sveta voda može imati ljekovit učinak, a nije zamjena za lijekove. Mnogi su ljudi posvjedočili da dobivaju utjehu, da duhovno i tjelesno iscjeljenje korištenjem svete vode. Možete svetom vodom poškropiti dijelove tijela koji trebaju iscjeljenje i moliti se za Božju milost. Svaki put kad koristimo svetu vodu, obnavljamo vjeru Boga, tičim povjerenje u njegu moć i milosrđe. Može nam pomoći da ojačamo se odnos s Bogom, da duhovno rastemo. Također treba izbjegavati neprikladna ponašanja. Jedan od najvećih rizika u korištenju svete vode je upadanje u praznovjerje. Sveta voda nije čarobni amulet. Nikad je ne smijemo smatrati talismanom za zaštitu od loše sreće ili nesreće. Noseći uvijek u džepu ili oko vrata. Jer Amajlija za sreću umanjuje sve pravo duhovno značenje, udaljava nas od prave kršćanske vjere. Upamtimo da naša zaštita dolazi od Boga,
a ne od materijalnih predmeta. Sveta voda se nikad ne bi smjela koristiti u magičnim praksama ili okultnim korištenjem za čarolije ili rituale koji ne pripadaju našoj vjeri. To je teško sveto grđe. Ovo djelo ne samo da vrijeđa Boga, već i otvara vrata negativnim duhovnim utjecajima. Uvijek moramo poštivati svetu vodu kao sveti znak našeg krštenja i naše vjere u Krista. Sveta voda nije proizvod za čišćenje kućanstva. Ne bi se trebala koristiti u trivialne ili profane svrhe, koristit će za čišćenje površina ili kao običajno dezinfekcijsko sredstvo. To je ozbiljan znak nepoštivanja. Sveta voda namijenjena je duhovnom pročišćenju, a ne materijalnom. Ne možemo koristiti svetu vodu kao sredstvo da priselimo Boga da ispuni naše želje. Ne djeluje kao čarobna formula kam će sve što tražimo od Boga. Ne može biti manipulirana ritualima ili praksama. Sveta voda mora se koristiti s vjerom i poniznošću kao znak naše podložnosti Božoj volji. Moramo zapamtiti da samo On odlučuje što je najbolje za nas. Mi to moramo prihvatiti s poniznošću, ono što nam On daje, dobro i loše. Često nekatolici iskorištavaju na pažnju ili neznanje vjernika kako bi ih diskretirali u njihov vjeri, upravo iskorištavanjem pogrešaka i nepažnju u korištenju simbola i rituala. Vrlo je lako upasti u prazno vjere koristeći se sakramentima, pa čak i samim sakramentima, na pogrešan način. Izbjegavajte nepravilne upotrebe. Uvijek se moramo sjetiti važnosti svete vode kao dijela našeg puta vjere. Ona ima smisla samo ako se tumači kao dragocjen element spasenja i povezanosti s Isusom Kristom kroz naše krštenje. Jedina prava magija za kršćanina leži u povjerenju u Boga. Dajući se od sebe da živimo u skladu s njegovim učenjima. Moramo cijeniti blagoslove koje Bog stavlja na naš put, koristeći svetu vodu s velikim poštovanjem, kao sredstvo da mu se približimo čistim i pobožnim srcem. Stoga sveta voda ima smisla ako se tumači kao dio kršćanskog putovanja, kao dragocjen element spasenja i povezanosti s Kristom kroz naše krštenje. Bilo koje drugo tumačenje i druga uporaba spada u područje praznovjera i čak svetogrže. Kad se blagoslovljena voda koristi za prakticiranje čarolija, okultnih praksa, sveta voda je dragocjen dar koji nam je Bog dao. Ono je pipljiv znak njegove milosti i njegove prisutnosti u našem životu. Trebamo je koristiti s vjerom, s poštovanjem i predanošću, kako bi doživjeli duhovno pročišćenje i isceljenje, zaštitu i obnovu naše vjere. Ne podcjenjujmo snagu svete vode, uvijek joj pristupaj otvorenog srca, s vjerom, povjerenjem u Isusa Krista. Recite nam u komentarima što misliš, preplati se na kanal kako ne bi propustio nove videe i postani dio ove zajednice vjere i molitve. Nas Bog blagoslovi.